Dubrovačko primorje polako bi moglo postati mali, privatni grad. Već 7 godina, točnije od 2015. ne postoji mjesni odbor, ali nema niti komunalnog redara. Načelnik općine ima spreman odgovor. S obzirom da je došla, ajmo reći, korona i da je u tom godini trebao on sistematizacijom postati, to jest raspisati se natječaj i zaposliti se čovjek, s obzirom da je došlo do skidanja 20, 30 pa kasnije 10% od plaće zaposlenika, donesena je odluka s obzirom na ogroman financijski nedostatak u proračunu da se do daljnjega ne zapošljava. A u proračunu za 2022. predviđena su izdvajanja za rad komunalnog redara, ističe načelnik, a do tada na teren izlazi ni manje ni više nego tajnik. Pa gledajte, kad dođe do neke potrebe, do neke anomalije na terenu, izađe tajnik od općine, napravi uviđaj i ako ima neke potrebe za nekakvim rješenjem, napiše pročelnik rješenje i evo do sad je svaki put to riješeno. Riješena svaka situacija, ne postoji nijedna situacija koja trenutno nije riješena. Knežić ističe i kako u općini Primorje do sada nije bilo potrebe za redarom, jer se svaki postojeći problem rješava u dogovoru među mještanima. Dodao je kako je Dubrovačko Primorje općina koja nije otpustila niti jednu tetu u vrtiću, vatrogasca, komunalnog djelatnika, niti radnika u socijalnoj skrbi, iako se potpore od države nisu odnosile na općine. Cijeli taj teret svih tih zaposlenika i svega nosili na svojim leđima. Tako da financijska situacija nimalo nije bajna da bi sad mogli govoriti točno kad će se nešto dogoditi. On će biti predviđen u proračunu, za njega će biti predviđena sredstva. Iako Knežić smatra kako je glavna djelatnost komunalnog redara isključivo u ljetnim mjesecima i to od travnja do listopada, te kako zimi on nema veliku funkciju, predsjednik općinskog vijeća ne slaže se s takvim navodima. Nažalost, to nije istina. Funkciju će uvijek imati, pogotovo sada kad je toliko tih stvari nakupljenih, da će im trebati jako puno vremena i sredstava za riješiti neke stvari. Osim nedostatka komunalnog redara, za kojeg Mozara ističe kako mora postojati, kako to i stoji u pravilniku, zanimljivo je da bi u većinu problema trebali biti uključeni mjesni odbori, no baš njih također nema. Opet se govori da je COVID kriv, da je krivi opet neki troškovi ili nešto. S jedne strane trošimo stalno na nekakve projekte, na ovo, na ono, na konstantno se rade silni radovi, a s druge strane nema se za neke najosnovnije stvari. Mozare ističe kako Primorje nije divlji zapad, te kako će 30 godina nereda i krivog vladanja dovesti do najgoreg scenarija, jer općina živi od turizma i komunalni problemi se tome moraju i prilagoditi.